Čak 15 kripto vijesti na jednom mjestu, ako pratite kriptovalute ovo će vas zanimati zato jer otvaramo sa velikom vijest. PayPal je objavio napokon, nakon pritisaka, nakon svih koji prate kriptovalute, kripto teme, nakon svih koji su im govorili ljudi dajte napokon omogućite da možemo svoje kriptovalute sa PayPala prebaciti negdje drugdje i sada milioni korisnika koji imaju Bitcoin, koji imaju bilo koju kriptovalutu na PayPalu sada mogu te kriptovalute poslati na bilo koji novčanik. I s tim otvaramo ovaj video i odmah se prebacujemo na jednoga od konkurenata PayPalu, na kompaniju koja želi biti jednog dana veća od PayPala, veća od Stripe-a. Radi se o checkout.com i oni su objavili veliku vijest da od sada kreću raditi sa svim stablecoinima. Još jedna velika vijest za svijet kriptovaluta. A onda idemo odmah dalje u još jednu veliku vijest. Fidelity zapošljava 100 blockchain stručnjaka i Fidelity će omogućiti trgovanje sa Ethereumom. Ovo je velika vijest za kriptovalute i velika vijest za Ethereum naravno. A Dawn Fitzpatrick, ona je inače šefica investicija u Soroševom fondu, znači svi znamo ko je Soroš, koliko su jaki, koliko su veliki. Ona tvrdi da je njezino osobno mišljenje, da nije financijski savjet i nije kripto savjet, naravno kao ništa na ovom kanalu, ali ona kaže da će Ethereum biti veći i popularniji od Bitcoina, tako da svakako još lijepih vijesti za Ethereum. A najveća banka u Panami, Tower Bank, pozvala je sve svoje klijente da nema potrebe da otvaraju novčanike, akaunte na drugim kriptomjenjačnicama itd. jer sada će im oni omogućiti da unutar svog bankovnog računa otvore i kriptoračun da mogu bez ikakvih problema kupovati Bitcoin. Tako da sve više banaka ulazi u ovu priču i Bitcoin je nezaustavljiv. A velike vijesti dolaze nam preko oceana. Kompanija Sea Internationals, jedna od najvećih svjetskih kompanija za trgovinu naftom, derivatima, dobili su zahtjev od države Kolumbije. Da li je ikako moguće, ako je moguće, Kolumbija njima želi plaćati naftu u Bitcoinu ili u Ethereumu. Sad zamislite, ako još neke države krenu ovim putem, što će to značiti za Bitcoin, što će to značiti za Ethereum, ako države krenu plaćati gorivo u kriptovalutama. Majid Al-Futtaim, moguće da vam nije poznato, vjerujem da nije, imaju 29 shopping centara, 19 hotela diljem svijeta, pokrenuli su veliku suradnju sa Binanceom i žele u svim svojim objektima omogućiti svojim klijentima plaćanje u kriptovalutama. Jako lijepo. Još jedna vijest vezana za Bitcoin. U zadnjih godinu dana, za sve koji prate Bitcoin, možda ovaj podatak vam nije poznat, u zadnjih godinu dana čak 66% od ukupne raspoložive količine Bitcoina nije pomaknuto. Niko nije s njima trgovao, jednostavno ljudi ga samo drže i ne zanima ih. Cijena Bitcoina, koliko košta Bitcoin, da li je cijena Bitcoina pala, da li je cijena Bitcoina narasla, njih to ne zanima, oni svoj Bitcoin samo čuvaju i to je to. Bored Ape Yacht Club u velikom skandalu su, imaju velikih problema, naime nedavno je otkriveno da jedan novčanik ima mogućnost neograničenog mintanja novih Ape-a. I kad je to otkriveno, oni su rekli, je, mi znamo za ovo i mi ćemo riješiti ovaj problem, međutim, procurili su podaci da ovaj problem nije riješen još uvijek i da taj novčanik, ta osoba, ne zna se tko je, može kad god poželi, bez ikakvih problema, bez ikakvih ograničenja, praviti Ape kako god on poželi. Tako da, ovo je veliki problem, potencijalno veliki kripto skandal, vidjet ćemo u kojem pravcu će se razvijati ova priča. A Sparta Cats uhvatili su se trolanja Ilona Muska i Dođa na ulazu u SpaceX kompaniju njegovu, postavili su jumbo plakat gdje mačka na raketi leti to the moon, a pas stoji u pozadini jednostavno zabrinut, on je ostao dolje u dimu, u pepelu, rugaju se tome što još uvijek nije lansirao Dođ u orbitu, žele s tim poslati poruku kao ipak nisi izvršio svoje obećanje, postoji puno bolji projekti, puno bolji kripto projekti i mi smo jedan od tih. Idemo u Veliku Britaniju, navijači Sunderlanda izrazili su negodovanje, oni ne žele da grupa povezana sa kriptom koja je izrazila želju da uloži novac, da kupi Sunderland, oni ne žele da ti ljudi petljaju po nogometnom klubu,
Tako da vidjet ćemo u kojem pravcu će ovo ići. U svakom slučaju, novac iz kriptovaluta, kriptomjenjačnice, kriptokompanije sve više ulažu u sport i jednostavno nekada će u lokalnim sredinama doživjeti i otpor kao što se to sad događa u Sunderlandu. Međutim, mislim da mnogi neće ostati imuni na velike količine novca i da dolazi vrijeme kad ćemo na svakom dresu doslovno kao nekada što smo imali reklame za kazina, za kladionice, da će to uskoro biti sve kriptomjenjačnice i kompanije povezane sa kriptom. Mnogi ljudi su izgubili novac na Luni i ja sam među njima, međutim, postoje i oni ljudi koji su mislili da će Luna 2.0 vratiti sve uloženo i da će još zaraditi. Ljudi su krenuli prije 14 dana trpati velike novce na Luna 2.0 i što se dogodilo nakon 2 tjedna? 77% su i tu izgubili. Nekad zaista treba prihvatiti poraz i krenuti dalje. Luna je, po meni osobno, to je moje osobno mišljenje naravno, završena priča. Nije financijski savjet, nije kripto savjet kao i ništa na ovom kanalu. Međutim, ako pričamo o Luni, ja mislim da je taj projekt mrtav i da ovi ljudi koji se žele vaditi na Luna ovaj, Luna onaj, trebaju shvatiti da je gotovo. Isto tako i ovaj video je došao do kraja. Pozivam vas, pogledajte jedan od ova dva koji su na ekranu. Ako ste njih već pogledali, pogledajte i ostale. Like, subscribe i mi se vidimo uskoro.